Nisu one ni moje, ni Antine, ni Jozine, ni Bogove i tako dalje. One su i bit će, ako do toga dođe, vlasništvo Radničkog nogometnog kluba Split. Ali ima neka stvar, ja bih volio to reći ovako, nekretnina je nekretnina, nekretnina jeste vrijednost, ali postoje stvari koje su i vrijednije od nekretnina. A to je klub. To je ovaj klub koji ima u svoju povijest, koji ima tradiciju, koji ima ovo bogatstvo prijatelja, di god se pomakneš, svak zna nešto o Splitu, svi žive za Split. Nevjerojatno ima zadnjih pol godine ili godinu dana što se događa. Tako da nije nekretnina sve na svijetu, ali ako nešto pripada tom klubu, onda mu to treba pripadati. Isto kao ako nešto pripada gradu, pa onda neka pripada gradu. Ako nešto pripada tebi, neka to pripadne tebi. Frizura. Pa, dobro. Znači, kad govorimo o nekretninama, je li znaš šta penzioner ima od pokretnih, a šta od nepokretnih stvari? Od pokretnih dentijeru zubala, od nepokretnih zna se šta ima. Ajde, nešto ga nastaviti. Ajde. Kažu neki da ima minuli rad i 2 svjedoka. Što se tiče tih nekretnina, znači ono što je klubsko, bit će klubsko, ono što je gradsko, bit će gradsko. To će odlučiti sud. I to će odlučiti sud i ne treba se kod toga previše prepucavati. Ne treba u tome tražiti nesklade kojih nema. I jednostavno možemo mi sad tu potrošiti cijelu emisiju na tu temu. Opet će zadnju riječ o tome reći sud. Reći će sud. To je sve oko toga, ali mislim da je dobro da klub ima nekretnine, one mogu jamčiti njegov stabilan razvoj, da to nije samo jedan mjehur, sapunica napuhana tako kako jest. Dobro je da klub ima nekretninu. Još kad se ona stavi u funkciju za razvoj kluba, onda je to dodatni vjetar u leđa da klub ide naprijed. Kakvi su odnosi s gradom? Odnosi s gradom? Šta si uzdahnio? Pa nisam baš uzdahnio. Odnosi s gradom u zadnje vrijeme su u uzlaznoj putanji. Odnosi su poboljšani, dobri su. Ja sam bio nekoliko puta, bio i počasni predsjednik sa mnom. Žarko Mihaljević. Da, kod dogradonačelnice Anđelke Visković. Svi je hvalite da je izuzetno. Pa gospođa je stvarno imala razumijevanje za nas i kad smo tražili, onda nas je u najskorije vrijeme i primila. Imala je razumijevanja za ove naše probleme, pogotovo za ove radove na stadionu. Koji su potrebni da bi Split dobio licencu. Hoće dobiti licencu? Naravno da će dobiti licencu. Pa Split će dobiti sve što odluči. I utakmice. Samo je pitanje vremena kako će to biti. Tako da je ona u mnogo čemu pripomogla ovoj relaksaciji odnosa između Radničkog nogometnog kluba Split i grada Splita. I mogao bi se čak sad i pohvaliti da su odnosi na zavidnoj razini. Jeste. I ti odnosi prema ASK-u isto tako. To me zanima posebno, pazi. ASK je, mogu oni govoriti šta kod hoće, ja sam živi svjedok da je ASK, da je Milivoj Lalin, jedan stari predsjednik i poznati predsjednik Splita, reka Askovcima iz one barake priko Ferate, priko pruge, dođite u klub i Askovci su ušli u klub i neka su ušli u klub i neka su dobili slačioni i prostorije i to je bilo prije Splitovo pa je tek onda ASK došao tu i neka ga ASK-a milijun godina. Ali meni se čini da je stalno nekakva iskra između netrpeljivosti između Splita i ASK-a. Ja nisam sudac, ne govorim ko je potencira, ali mi se pari da nije tu sve do kraja iskreno. Ja o iskrenosti... Ti možeš samo govoriti o iskrenosti sa strane Splita. Ja ovako, što se tiče Parka mladeži i kad netko spomene Park mladeži, onda to idu odmah asocijacije na Radnički nogometni klub Split i ASK. I nekako to je neki prirodni ambijent u kome se nalazimo i mi i ASK. I ja mislim da tamo ne treba tražiti prostor za trećega. Jer onaj prostor treba klubu za ove omladinsku školu, ovo sve ostalo što smo pričali, a potreban je i ASK-u za razvoj njihovih aktivnosti. Tako da ja ne bih mogao ništa loše reći o odnosima ASK-a i Radničkog nogometnog kluba Split. Dapače, mislim da će to krenuti svakim danom sve bolje. Drago mi je to čuti. Veliki su radovi na stadionu, nove tribine, nastrešnice, novinarske lože, svečane lože. Bombonjera Splitova će biti. Pa bit će i više od bombonjere, ali zato nam je potrebno još možda 10-ak dana. Drugo kolo igra ovdje Varteks? Je, drugo kolo, ne Varteks, nego Varaždin.
Pardon, sad se zove Varaždin, Žalj. Nije Varteks, nego je Varaždin, kako to promijeni ime. Ma Varteks će biti cijeli život. Oni imaju svaki dan Varteks. Ono što Hrvatski nogometni savez traži od nas, u smislu da se klub, odnosno stadion licencira, mi ćemo te pretpostavke zadovoljiti i danas je bila komisija na stadionu, pogledala je radove koji se rade, još je ukazala na neke stvari koje moramo otkloniti i mislim da ćemo početkom idućeg tjedna biti gotovi sa svim radovima i da ćemo dobiti ovu licenciju i to je drugo kad je 5000 ljudi gleda Splita na Splitovo igralište, drugo kad je na Hajdukovo gledat Splita tamo bi se raspršili na onome velikom stadionu. A i neprirodan je ambijent ako mi odemo dolje u Poljud. Poljud je za nas ocean. Kada je doli 3000 ljudi, onda je to ništa. Kad dođe kod nas 3000, onda je to pun stadion. A mislim da time rješavamo puno i to je baš uistinu naš domaći teren. A igrat na domaćem terenu i pobjeđiva na domaćem terenu, onda daje i sigurnost nastupa u prvoj nogometnoj ligi. Tako da nije mala stvar da to igramo baš u Parku mladeži. To je isto nešto što je bilo hipotetski onda kad se pričalo, di će još igrati u Parku mladeži, morat će ići na Polju, sve. Šta si rekao, ili ovdje ili nigdje? Ja sam rekao, igrat će se tu, se neće igrati nigdje. Eto, hvala Bogu, igrat će se ipak na Parku mladeži, ali uistinu ne bi išli dolje igrati. Pored ovakvog stadiona, pored ovakve ljepote, odlaziti dolje to bi... Crveni đavoli, navijačka skupina, tek je u rađanju, onome pravome, jako je svakim danom sve brojnija i to debelo brojnija. Jedan tajnik, Željko Baković, je rekao da on već je gleda led do godine, zato sam mislio za predkolo kupa UEFA Evropske lige, kao za Maltu. Tako da znaš, tamo navijači uopće ne razmišljaju o opstanku. Oni su sigurni da će se ostati, tako da i to vama jedan dodatni teret svima u klubu. Da sam ja navijač, ja bi razmišljao isto tako. Isto kao i oni. A sad ovdje kad govorim o ulozi predsjednika kluba, onda moram biti oprezan u svemu tome, s obzirom da se Liga 16 skraćuje. Znači najvažnije je ostati u ligu, pa... Tako je, ostati u ligu, a dalje od toga ako napravimo više, hvala Bogu, bit ćemo svi zadovoljni i sretni. Ja sam po prirodi optimist, mislim da i navijači imaju razloga za optimizam, a pogotovo kad se igra u Parku mladeži. Navijači su pravi. Pa jesu pravi, jesu najbolji, meni su najdraži jer su od našeg kluba, jesu i đavolski po sebi, ali jesu i imaju jedan drugačiji pristup za razliku od mnogih navijača. To su dobri i momci, i ljudi, ne vrijeđaju, pjevaju, nikoga se ne diraju. Plješću, mašu, nema ekscesa, poštivaju protivnika, navijaju za svoj klub, za boje svoga kluba i oni su nam stvarno dragocjenost. Predsjednik Crvenih đavola Denis Muše i potpredsjednik Gordan Zupčić su mi rekli prvi informaciju, pa mi je ti potvrdi da će Split biti prvi klub u Hrvatskoj koji će maknuti ogradu. Je li to istina? Pa to je stvarno istina. To smo već i napravili. Znači neće biti ograda, nego će biti kao u Manchesteru. Kad se igra, sidit će svit i ograda je dovde. Ograda mora biti visoka 1,20 m, to su propozicije Nogometnog saveza. A ona crvena ograda ona nije, kako bi objasnio, fizički nekakva posebna podjela, ali ona je dijelila tu neposrednost između igrača i publike. Tamo na zapadu su igrači tik do nogometnog travnjaka. Ovdje, kad smo mi izbacili ovu ogradu, onda ovo sad sve skupa podsjeća na njihove stadione i mi jesmo prvi u državi koji su to napravili. Ja sam odlučio da to tako bude. Hoće li ko preskoči ogradu ući u teren bez problema? Pa moći će ući i preskočiti kogo hoće, ali mi smo to radili u dogovoru sa policijom. Postoji... Onda ako preskoči jedan put neće drugi, jel? Biće video nadzor. Onda već nekoliko puta policija je bila na stadionu i onda policija želi upravo ovo što smo mi radimo, jer na koncu nogomet je predstava. Pa ne možete sad sami huligani puste bengalke, skakanja, urlikanja, tuče, toga. Treba nestati sa ovih stadiona i mislim da publika koja dolazi na Splitovo igralište, pogotovo u ovom zapadnom istočnom dijelu, je upravo takva da joj neće padati na pamet preskakati ogradu. A ovo je znači u dogovoru sa policijom gdje će biti jedna kontrolna kabina unutar stadiona gdje će se sve pratiti video nadzor. A u slučaju ako se nešto dogodi... Tu će biti specijalci. Tu će biti specijalci, tu će biti i redari. I jako mi je drago da smo mi prvi s tim
započeli i kad sjednete na tribine Parka mladeži, onda stvarno vidite nešto novo. To nije kavez, nego to je jedan prirodni ambijent u kome je od dragosti gledati svaki nogometni potez, uživati u igri. Pogotovo kad Crveni daju golove.